Taxi Cameo je prvi niskotarifni pružatelj organiziranih taksi usluga u najvećim hrvatskim gradovima, Zagrebu, Rijeci i Osijeku. Poslujemo od 2006. godine, posjedujemo preko 230 vozila i zapošljavamo 650 djelatnika. Jedina smo taksi služba u ovom dijelu Europe koja posjeduje certifikat ISO 9001. Godišnje preko 6 milijuna putnika koristi naše usluge. Dugotrajnim radom i konstantnim napretkom naših usluga i moderne tehnologije razvili smo jedinstveni dispečerski sustav Taxi Navigator i pripadajuću smartphone aplikaciju baziranu na vlastitim iskustvima. Taxi Navigator nam pruža sve potrebne informacije za operativu i analizu cjelokupnog poslovanja. Mi smo Taxi Cameo. Taxi Navigator je jedinstven i intuitivan sustav, koncipiran da olakša rad vozačima na cesti, ali i djelatnicima call centra. Komunikacija je dvosmjerna između dispečerskog centra i vozila, odnosno vozača, i odvija se preko GPRS veze, što korisniku omogućava filtriranje i prikazivanje na najjednostavniji mogući način i najveću razinu kontrole djelatnika call centra, vozača i voznog parka. Svako vozilo posjeduje uređaj baziran na Android platformi koji je povezan sa taksimetrom u vozilu, ali ga je moguće i u potpunosti zamijeniti. Uređaj je također bežično povezan sa printerom i čitačem magnetnih kartica, senzorima u vozilu i dispečerskim sustavom putem GPRS veze. Prilikom početka smjene vozač izvrši prijavu u sustav sa svojim korisničkim kodom i lozinkom te započinje sa radom. Sustav je opremljen AMS-om, Instant Messaging Service, što omogućuje brzu i efikasnu dvosmjernu komunikaciju između vozila i dispečerskog centra, a komunikaciju je moguće vršiti i putem telefonskog poziva. Sustav ima integriranu panik tipku, preko koje se šalje obavijest dispečerskom centru i ostalim vozilima ukoliko vozač dođe u nepriliku. Sustav je optimiziran i ima podršku za zaprimanje poziva putem telefona, SMS poruka, web aplikacija i smartfona. Hello Taxi. Dobrodošli u Taxi Cameo. Dobar dan, Jelena pri telefonu, izvolite. Koliko putnika ide? Dobit ćete obavijest u SMS poruci za koje vrijeme stiže taksi. Hvala na pozivu. Svaka se narudžba evidentira i pohranjuje u bazu podataka te automatski dispečira najbližem slobodnom vozilu ili vozilu koje će najbliže završiti prema zonama po kojima je grad zoniran, što omogućuje potpunu neutralnu i transparentnu dodjelu vožnji. Vozači imaju mogućnost licitiranja vožnje putem licitacija ili im vožnja može biti dodijeljena putem automatskog dispečera ili direktnom dodjelom od strane operatera. Sustav omogućuje vozaču potpunu informiranost, bilo da se nalazi u vozilu ili iznad njega, što omogućuje komunikaciju između centrale i vozača u svakom trenutku. U aplikaciju je integrirano i one-click GPS navođenje do adrese putnika ili adrese do koje putnik ide. Vozač sam određuje za koliko će biti na adresi u minutama i putnik je automatski obaviješten SMS porukom. Sustav također omogućava vozaču da informira putnika o svojoj lokaciji, a sustav automatski kontaktira putnika putem SMS poruke. Ukoliko vozilo dođe na adresu, a nema putnika, vozač o tome šalje obavijest sustavu, a sustav automatski procesuira obavještavanje putnika. Prilikom preuzimanja putnika, vozač započinje vožnju i o tome obavještava sustav da je putnik u vozilu. Ukoliko na lokaciji čeka više putnika nego što vozilo može prevesti, o tome obavještava sustav, a sustav automatski dispečira najbliže moguće vozilo na istu lokaciju. Prilikom stop vožnje, vozač odabire destinaciju i unosi broj putnika na adresi, a aplikacija nudi najkraću rutu do destinacije putnika, što smanjuje prazni hod vozila i pridonosi smanjenju troškova.
Sustav omogućava vozaču da u svakom trenutku vidi poziciju ostalih vozila zajedno sa statusom vozila. Vozač može upozoriti druge kolege na cesti o poziciji policije, te samim time pridonose sigurnosti u prometu. Sustav omogućuje praćenje vozila u realnom vremenu na karti sa prikazom podataka kao što su broj vozila, brzina i zauzeće, odnosno status vozila, zajedno sa pozicijom i dodijeljenom vožnjom. Sustav je također optimiziran i implementiran za korištenje sa EcoDrive sustavom koji alarmira vozače o učinjenim greškama u vožnji, a moguće ih je pregledavati u realnom vremenu ili retroaktivno kao izvješće efikasnosti djelatnika. Samim time se povećava sigurnost putnika unutar vozila, ali i drugih sudionika u prometu i smanjuje potrošnja goriva i do 20%, te time povoljno utječe i na ekologiju. Sustav prihvaća plaćanje gotovinom, bankovnim transakcijama, prepaid, postpay, načinom plaćanja sa mogućnostima loyalty programa za krajnjeg korisnika, a po dogovoru moguće je izdati i R1 račun. Aplikacija služi kao i POS blagajna, te samim time omogućuje maloprodaju artikala kao što su kartice za vožnju, bonovi operatera, žvakaće gume ili slično. Sustav omogućuje vozaču da u realnom vremenu tokom smjene prati svoju učinkovitost i parametre, kao što su ukupan promet, omjer cijene po kilometru, broj vožnji, ostvarene troškove u smjeni i ostalo. Administrativni dio sustava omogućuje pregled podataka, evidencije i praćenje rada sustava, vozača i operatera u call centru, zajedno sa izvozom podataka za daljnju obradu. Taxi Navigator je kompletno automatiziran sustav baziran na najmodernijim IT tehnologijama i GPRS komunikacijama, te samim time prati rad i efikasnost vozača, ali i vozila u realnom vremenu ili retroaktivno kroz izvješća ili zapise. Sustav također prati rad operatera, dispečera i kompletnog call centra, uključujući i sistemske parametre sa stajalištima, adresama i ulicama. Sustav je koncipiran na način da smanjuje operativne troškove vozila, kao što su amortizacija vozila i potrošnja EcoDrive sustavom. Budući da je sustav kompletno automatiziran, smanjuje se i broj djelatnika u call centru, a krajnji korisnik dobiva točnu informaciju o dolasku vozila što pridonosi zadovoljnim klijentima. Što vam mi možemo ponuditi? Stručnu tehničku podršku, specijaliste na području taksi prijevoza sa dugogodišnjim iskustvom na području taksi usluge, organizaciju vozača, voznog parka i ustroja call centra sa kompletnim know-how uputama, obuku EcoDrive vožnje što u konačnici rezultira kumulativnim smanjenjem troškova, konzultacije na području informatičkih i telekomunikacijskih tehnologija. Taxi Navigator je jedinstven sustav. Omogućava mi potpunu informiranost, a mogu i sam donositi odluke jer ja najbolje znam što je na terenu.